u nedjelju. Čitava kuća je nažalost izgorjela. Sve, sat vremena je objekat gorio i nek je živa glava, nek nije bilo žrtava. I međutim, to smo pogasili. Ništa nismo mogli svoje iznijeti. Dosta se odazvalo ljudi koji su davali već kuće. Dadite ključeve, nek se porodica smjesti. Bitno da nek snije, da ima krov nad glavom, da sve, ali to je tvoje.